Pustio sam da se vijest paca, naš ministar Davor Filipović je vjerojatno u velikom problemu. Naime, nema sumnje da tajne službe pokušavaju učiniti sve da naškode vladi premijerovoj, zato neprestano otkrivaju tobože, nekakvi mediji, nekakve afere, ali ne otkrivaju oni ništa, nego od tajnih službi dobivaju podatke. Navodno je naš ministar bio u kontaktu, slao SMS poruke sa jednim od onih likova koji su drpili onaj plin. On tvrdi da to nije istina, da je to nekakvi sulažirani SMS-ovi, jesu li, nisu li, ja to ne mogu tvrditi ali imamo uskok, imamo dorh, imamo policiju, imamo sudstvo, pa neka utvrđuju što je točno u igri. Podsjetit ću vas, jer Hrvati su nevjerojatni, Hrvati su zaboravni, što se sve događalo gdje su tajne službe odrađivale posao. Dakle, bio je Lovre Kuščević, lik koji je prodavao kuhinske elemente. Ljudi su mu dali pare, on je bankrotirao, Kupio imovinu svog poduzeća, prodao i obogatio se, a ljudima je ostao dužan. I lik koji nije mogao pošteno prodavati kuine, postao je šef ADZ-a u Nerežišću tamo, kod sebe. I odjednom je njegova ADZ-ska ekipa sve uvalice sa poljoprivrednim zemljištem pretvorila u građevinska, a njegova bivša žena, šogi, rodijaci ovako, rodijaci onako su od ljudi koji su tamo imali beznačajnom cijenom poljoprivredna zemljišta, sve to njima prodali, oni to kupili, kad ono godinu dana kasnije sve je, kažem, proglašeno građevinskim zemljištem, vila s bazenom, čudesa. Ja ću vas podsjetiti na Gorana Marića, doktora ekonomskih znanosti, koji nije znao objasniti, a svaki dan se pisalo u medijima, dakle nije znao objasniti otkud mu negdje milijun i pol eura imovine, nekakve vile na samom moru, nekakvi stanova, kuća, čudesa, jednostavno čovjek nikako da objasni. Znamo za Žalacku, znamo za Tolušića i znamo za Horvata. Horvat je čak u trenutku kad je bio ministar, priveden, uhapšen i odveden u remetinec, a sve zato što je ovaj trojac koji sam sad nabrojao mučkao sa evropskim fondovima i pare koje je Evropa dala da se radi posao, dijelili svojim jaranima isključivo. Ja ću podsjetiti na Ćorića, pa na Aladrovića, to je tek tip. Pazite, u 26. To je uspio diplomirati, isti tjedan ga je vjerojatno tata župane negdje u Slavoniji zaposlio u tada državnu Kroaciju osiguranje i u svega nekoliko godina je promijenio jedno 5-6 funkcija da bi na kraju podignuta bila optužnica protiv njega, jer da je nekom adezejcu koji je nekakav gradonačelnik nekog manjeg grada dao ispitna pitanja za osobe koje su se htjele zaposliti, ja mislim, u HZZO, -u, gdje je također bio direktor. Dodajmo doktora Kujundžića, koji je, iako doktor, ako mu je žena doktorica, ako mu je kćer doktorica, otvorili svoju privatnu kliniku, sve to nije bilo dovoljno, nego je čučkao i bučkao, zidao nekakve stanove, tu je bilo svega i svačega, domogo se nekakvih stanova i tako dalje sumnjivo. E, to je ono što je problem Hrvatske. Dakle, mi imamo jednu mrežu. U toj mreži su političari koji savršeno dobro barataju koje kakvim sumnjivim stvarima i u dosluhu su sa koje kakvim navodnim poduzetnicima. Dakle, ako je istina da je gospodin Filipović imao doticaja sa ovima iz plinskog biznisa, Onda se postavlja pitanje zašto je imao doticaja i zašto mu takvi ljudi trebaju. Istina, on je bio u nadzornom odboru i ne poznaje onog fenomenalnog skugora i o njemu ću vam ispričati priču jer ste zaboravili. Zaboravili ste da je veliki katolik, zaboravili ste da je bio, tamo je imao klupu u prvom redu crkve, on, njegov tata i njegova mama, Obnavljali su crkvu u svom selu Krovu, popločali dvorišta i tako dalje, ali su ukrali milijune i milijune. Iz crkve nisu izlazili, ali to nije smetalo da Hrvatsku oplindraju, koju to Bože vole, i nije bilo strah Boga koji je vidio sve njihove grijehe. A taj je samo jedan od uhapšenih koji je Filipoviću prijatelj. I tu će se sad dogoditi jedna situacija da će medijska pompa dovesti do toga da njegovo mjesto ministra bude upitno. S druge strane, postavlja se pitanje je li on kapacitet za to mjesto. Ja ću vas podsjetiti da je on bio kandidat za gradonačelnika grada Zagreba, pa je onda počeo trkeljati oko Čirilice potpuno bez veze. Radilo se o smrti Đorđa Balaševića, pa je netko jeli, iz provokacije Čirilicom napisao nekakvu zahvalu negdje na nekom zidu, pa je on rekao da on nema pojma o Čirilici glupost, osam godina imao kad je otišao iz Sarajeva i njegovi roditelji, sa Čirilicom se susreo, i umjesto da kaže žao mi je ali od osme godine nisam imao dotica sa ćirilicom ne znam čitati ćirilicu ali bih volio znati jer je ćirilica staro hrvatsko pismo svi bi mu zapljeskali a nekakvi provokatori kvaziljevičari ne bi imali što pričati ovako su pričali noć i dan a on je stalno nešto bio uvrijeđen on i sad tvrdi da nema što reći, ali ima što reći. I zanima me što je rekao premijeru, jer nije mala stvar. Kad se ti domunđavaš sa likom kojeg sutra lijepo lisičinama zavežu, voze u remetinec, jer je ne znam koliko, gotovo 100 milijuna kuna u ona doba mrknuo plina. Iako je, jeli njegov prijatelj Škugor, uzeo više i tu je treći onaj nekakav odvjetnik sa hvara i tako dalje ali onda se još našaju neki drugi krak i tako. Sve to govori da pošteni ljudi, neumreženi ljudi mogu u ovoj zemlji samo stradati. To znači biti gladan, otići u Irsku, a javio mi se i ovih dana jedan koji kaže da je osam godina u Irskoj, dakle prije osam godina je otišao iz Hrvatske i mi, ja prvi, naivac, glupan, ja kažem, ja sam možda glup jer ja nisam se znao umrežavati, ja nisam znao krasti, meni je to bilo sramota i tako dalje da ja nešto kradem, uzimam i, i, i mrčim. Očito to takvima nije problem. Ali takav pošten je li, izvisiš pa 16 godina ne radiš, bez obzira što svaki dan dokazuješ da si mega talent u tom poslu, ali eto vidiš. A mene zanima i druga stvar, naime Filipović je neosporno u Splitu završio ekonomiju, išao u inozemstvo i tako dalje. Zaista se postavlja pitanje kako ljudi, a svi ti ministri koje sam ja navodio, svi su oni završili nekakve fakultete i tako dalje, i trebali bi biti nekakva intelektualna elita ovoga, ove države, kako da tako olako tako naivno upadaju u mreže paučije mreže nekakvih sumnjivih tipova kriminala ovoga onoga s njima se domunđavaju drži ne daj pa ako imaš nekakav fakultet, ako imaš nekakva znanja, pa valjda ti je već postalo jasno nakon što je 15 ministara mola, moralo otići iz te vlade zbog tih sumnjivih poslova i zbog toga što nisu znali odgovore na njih. Dakle, kako ti nije jasno da ako se petljaš s takvima da imaš vrlo ozbiljne šanse da budeš maknut, da budeš osramoćen, iako, i kad budeš maknut i kad budeš osramoćen, smjestit će oni tebe negdje gdje ćeš se ti lijepo uhljebiti, jer vrana vrani oči ne vadi, a gladni na burzi rada u Irskoj su neumreženi, jadni, pošteni, koji kažem ne znaju i ne žele krasti ovu zemlju.